Dragi moji Row šefovi, danas radimo energetske pločice i to dvije vrste. Pretplatite se, uživajte, podijelite se svojim prijateljima i ostanite do kraja uz ovaj video. Danas radimo energetske pločice i radit ćemo dvije različite. Znači, jedna će biti nekakve sa kakaom, bademima, indijskim orašićima, datuljama, kokosa, kombinacije sa kakaom, a druge ćemo raditi više energetske. Znači, koristit ćemo više proteinske, više ćemo koristiti, ne znam, oljuštene sjemenke, konoplje, protein, sad će ići, koji ćemo više ispričati kad krenemo sa time. Tako da prvo sad što krećemo raditi, ćemo miksati orašaste plodove. Znači stavljamo bademe i indijske orašiće u Magimix i miksamo skroz do brašna. Ko voli može ostaviti malo grublju teksturu da mu se osjeti to u pločicama. Ako ne, može izmiksati i ono skroz do brašna do kraja. Znači ovo miksamo. Energetske pločice uvijek radimo u sjeckalici, u nekakvom multipraktiku, u Magimixu, tako da je zato što zapravo stalno su suhi sastojci, ne dodajemo nikakve tekućine, tako da ono najmanje ćete, one imaju taj nož koji je u obliku S koji sječe, melje, to sve. Znači dok je blender, pak neki drugi, kad dodajte uvijek nekako tekućinu ili mora biti neko sočno voće, sočno povrće, nešto bilo šta, ako ne dodajete vode, soka i tako dalje. Ove energetske pločice nećemo niti sušiti u dehidratoru, jer nema potrebe, znači samo ćemo ih ohladiti u hladnjaku i narezati na prutiće. Ne dodajemo nikakva ulja, zato da nam duže traju, da nam ne užegnu. Znači, čim stavite neko ulje, ima mogućnost da će užegnuti i znači smanjujete si rok trajnosti. Ove pločice možete držati u hermetički zatvorenoj posudici, može biti u nekakvom ormaru ili u hladnjaku. Uvijek ih možete ponijeti, nositi sa sobom, posao, škola, fakultet, izleti, šta god. Sad dodajemo datulje i kakao i kokos, ribani kokos. Zato što je odlična kombinacija kakao i kokosa. I to će biti više onako okus kakao, okus neutralnog, jer su samo sa kombinacije datulja i orašića. Ok, miksamo dalje da povežemo. Znači sad što trebamo napraviti, trebamo povezati sa datuljama orašaste, brašno orašaste. I za kraj da bi povezali smjesu dodat ćemo tekući zaslađivač. Može biti bilo koji tekući zaslađivač, možete, ne znam, ima sirup od datulja, imate kokosov nektar, javorov sirup, ima milion mogućnosti. Ja ću ovdje koristiti agavu zato što on ima neutralni okus, neće promijeniti toliko okus, ali možete vi bilo koje. Možete se igrati sa nekakvim okusima sa drugim suhim voćem. Znači možete vi još dodati unutra i brusnice ili suhe marelice, suhe šljive, možete više kakaa dodati, možete se igrati po vašim okusima, željama, šta volite. I sad kad nam se smjesa ovako povezala, vidite kad je ona ovako već kao u jednoj, vidite, može se oblikovati. Znači možete je oblikovati isto tako u energetske kuglice. Možete i si s nekakvim rezačem, katerima nešto oblikovati u neke druge oblike. Vidite, onda si možete isto uvaljati u kokos, u mljevene orašaste plodove, u kakao, u cimet, u šta god. Ili mi ćemo sad ovdje koristiti jednu posudu. Ja sad ću vam pokazati. Evo
ovakvu posudu koju ću obložiti sa ovom prozirnom folijom. Uvijek si stavite malo više da vam ide onako preko, da vam je lakše poslije, kasnije kad se smjesa ohladi izvaditi van. Znači ovako si je iznutra i s druge strane, ovako da vam je sve unutra, ali ovaj dio si stavite ovako vani. Tu. Ok. I sad si smjesu prebacimo. Unutra ovako. I pritisnemo. Pritisnemo se nekako ravnomjerno na svim rubovima ravnomjerno, znači da vam je sve ravno. Pogotovo ovi rubovi da se toliko ne vide. I uzet ćemo si žlicu i onda s ovom zadnjom stranom žlice ćemo pritisnuti. Znači onda idete ovako, potežite, znači kroz rubovima sa strane, ovako si, da vam bude ravno. Vidite ovako. Sad radimo drugu verziju energetskih pločica koje će više biti proteinske. Znači stavljamo bademe i prvo miksam orašaste plodove. Znači uvijek miksam prvo orašaste plodove skroz do brašna ili ostavite malo na grubo ako volite više osjetiti. Dodat ćemo, ovdje stavljamo bućine sjemenke i oljuštene sjemenke konoplje. I stavljamo datulje. Ovdje sad će ići prah i prvi put sam se upoznala sa tom namirnicom u Peru. Kad sam bila u Peru i jela sam ga orašasti plod. Ima okus između pinjola i ne znam, makadamije, slično. Miris mu je skroz miriše po omega 3, zato što je pun omega 3 i ima u 100 grama 50% proteina. Jela sam ga i oduševila sam se tamo i naravno došla sam doma i počela sam surfati po internetu što je to, koliko ima čega, nutrijenata, jel to može biti sirova varijanta za proteine i naravno da može biti sirova varijanta. I dofurala sam ga znači iz Perua u Zagreb i sad evo upravo radim na nekim novim proizvodima da bi dobila jedne energetske proteinske kuglice sa većim udjelom proteina, ali baš pravog proteina koja je iz orašastog plodova i koji je certificirano raw protein. I opet je ujedno pun omega 3. Evo ga. Tako da evo njega ćemo sad ovdje koristiti. I sad to miksamo. Miksamo skroz dok ne povežemo datulje sa tim orašastim plodovima i sjemenkama. Sve u jednu smjesu. I dodajemo zaslađivača. Znači uvijek u energetske te pločice možete dodati različito suho voće, različite vrste zaslađivača, različite vrste orašastih plodova i sjemenka, možete se uvijek igrati s okusima. Ja uvijek volim se držati onak nekakve baze, tu su nekakvi bademi i onda kombinirati bademi ili oras i onda kombinirati sa nekakvim raznim tim drugim okusima. Ako idem na jedno suho voće, onda uvijek tog jednog se držim, znači da li su to datulje, da li su to suhe marelice, da su to grožđice, znači bilo koje. Uvijek se držim jedan da ne miješam previše okusa u jednom, jer onda mi nije nekako mi ne paše, onda mi se previše tih okusa pomiješa i nije mi to. Tako da uvijek se volim. Ali vi doma možete eksperimentirati, igrati se i sa raznim šta volite. Inače, uvijek se ravnati po svom ukusu šta volite. Evo, mi ćemo opet ovdje povezati sa gava sirupom.
Možete isto koristiti kokosov nektar. On je meni isto odličan. Ili sirup od datelja, on je onak fino gusti, tamni. I sad ćemo ovo zmiksat. Ok, imamo lijepo povezanu smjesu. Super je. Odlično. Opet ćemo se uzeti ovu jednu posudicu. Obložit ćemo se znači, sa plastičnom folijom. To je čisto oblaganje da nam se ne zalijepi dole. Evo, ovo su dosta ljepljive smjese i čisto da nam se ne zalijepi, da nam je lakše vaditi van i narezati, da to sve bude kak treba. Ok, znači ovak si prema unutra. Ovak si skroz tu. Bitno je da vam ovdje sa strane ostane malo, tako da se time samo povučete gore. Da vam nije samo tu dole ili ispod smjese, jer onda ćete je potrgati pa će vam ostati u smjesi, a ovak ćete si samo zapravo ove sa strane povući i dobite i onda si sa ovom zadnjom stranom žlice si uvijek poravnamo. Znači samo si ovak prema sebi gurate. Evo kao. Sad ćemo staviti to u hladnjak na kratko i izrezati i degustirati. Sad smo izvadili iz frižidera. Dovoljno je cca sat vremena, ne dulje. Čisto da se one ohlade, da su lakše za rezanje, da nisu onak premekane, da možemo ih lijepo rezati. Isto ih možete rezati s onim katerima ako imate slučaj, ali možda i ovak, sa nožem, svejedno je. Ok, ovdje imamo već jednu izvađanu koju ćemo znači izrezati. Ovako, evo ovak imamo lijepo prutiće, pločice. Sad si možete rezati na veličine koje vama odgovaraju, koje su vama dovoljne. Odlično ih je za ponijeti na posao, u školu, na fakultet. Možete isto i ovako kockice male rezati. Eto, možete i tako. Znači čisto ispremite si ih, držite ih ili u hladnjaku ili negdje u nekakvim vrećicama, nekako si zapakirate. Uvijek možete imati neku u torbici kad vas uhvati glad ili nešto. Ovdje imamo ovu drugu, znači ovo kako sam vam pokazala, znači samo je ovo podižete ovako i stavite si. I onda si možete lijepo ovo, lijepo ovako i imate je ovdje za rezanje. Ovdje se fino lijepo osjete one bućine sjemenke, konopljine sjemenke, sačinči osjetimo, miris omega 3 i tako dalje. I svi koji još niste, evo ga, možete se pretplatiti na ovaj kanal jer imamo stvarno jako puno lijepih recepata, divnih recepata. Podijelite sa svojim prijateljima jer eto, naučit ćemo vas i sve nekakve tajne sirove hrane, sirove ishrane. Dole, subscribe, pretplati se, yeah. Be my friend, be my friend.